Gdje si euro, što se radi? Ja ništa, evo ti bok. Evo, koliko ćem? Euro i 40. Ha. Molim. Gdje si, kumar? Evo me na Richardu u glavu, sinom malom, ti? Na Richardu? A ja sam ti nadu s dvije Beograđanke. Zajebavaš se tu? Kakve su bez mene? O, gdje si, kumar? Gdje si, kumara? No, reci mi, postaješ i noćas, dolje. Evo, vidiš. Tamani šutra da me pokupiš ako imaš gorivo. A da imađe, ali hoću. Ne, još ovaj.